obučene u crnu odjeću. Na tom dijelu Bundeka uopće nema rasvjete. Vozio sam najviše 3 km na sat, a kretao sam se uz brdo, te nisam dodavao gas kako ne bi proklizao. Stalno sam gledao ispred sebe, no oko mjesta gdje smo bili parkirali nije uopće bilo ljudi, ispričao je Mario. Dodavši da su svjetla na hitnoj pomoći bila upaljena, no nije palio ortirke i sirene, jer za to nije bilo potrebe. Kao što je poznato, on je zajedno još sa nekoliko ljudi kola hitne pomoći te učenika koji su slavili zadnji dan škole. Nakon što su obavili intervenciju zbog koje su došli, krenuli su nazad u bolnicu, na kako je objasnio, on je vozilom krenuo sa donje šetnice prema gornjoj, odnosno penjao se uz uzbrdicu. Smotao sam kotače udesno, napravio puni krug te krenuo uzbrdo. Prošao sam možda 7-8 metara kad sam začuo zvuk pucanja ispod vozila. Mislio sam da sam zgazio neku plastičnu bocu ili kutiju. Zaustavio sam kola i izašao van. Na pola metra bočno, uz desnu stranu vozila ležao je tijelo mladića, te nisam niti isprva mislio da sam ga ja pregazio. Krenuo sam dalje prema prednjem dijelu vozila i tek tada sam vidio da se ispod kombija nalaze dvije djevojke koje su tada počele vrištati. Viknuo sam tehničaru da sam zgazio djecu. Jedna od djevojaka se sama izvukla ispod vozila, a zatim smo pomicali vozila kako bi izvukli drugu djevojku. Tehničar je rukama gurao kola unazad kako bismo je izvukli. U tom trenutku je jedna od djevojaka počela vikati da pomognu mladiću, a uopće nismo znali što mu je. Nismo niti njegovo stanje povezivali sa gaženjem, na tijelu nije imao nikakvih ozljeda, osim ogrebotine na obrazu. Ispričao je naš Mario. Naš Mario je djelatnik hitne medicinske pomoći koji je pružao pomoć unesrećenoj djeci, koji je toliko puta pružao pomoć drugima, koji je dao sebe u svom poslu i koji nije ničim zaslužio ovakav odnos i pravosudnih organa, policije. Osobno, ali ovaj broj ljudi mi dovoljno govori iz grada Zagreba, iz naših kolega, što on njima znači. Meni znači isto koji ga ne poznam, samo želimo za tog čovjeka da se brani sa slobode. Ništa drugo! Ovo mjesto tu je mjesto za kriminalce. Mario nije kriminalac. On nije zaslužio da ga se vodi sa lisicama na rukama. Nikako to nije zaslužio. Te ruke su ove godine.